Zagreb na platnu, jedinstvena izložba. Akademski slikar Darko Škoda svojim nas dijelima uvodi u, mogli bismo reći, naš Zagreb. Grad kakvim ga mi koji u njemu živimo, vidimo i doživljavamo. I dok većina današnjih umjetnika pribjegava modernističkom pristupu prikaza viđenja svijeta oko sebe, ovaj mladi, suvremeni slikar, pripremajući izložbu, poželio svoju vještinu iskazati na drugačiji način, tematskim romantizmom. Ta je tvorba nastala fascinacijom, likovnom temom i punim odbijanjem bilo koje sličnosti s već viđenim rezultatima slikanja zagrebačkih veduta, kojih je u posljednja dva stoljeća bilo zaista mnogo. Škoda se, ne želeći preslikavati već viđeno, uputio vlastitom uskom stazom originalne kreacije. Pri odabiru motiva vidljiv je osobni pomak u kutu gledanja na odabranu temu u kojem autor pokušava napraviti kompromis. Pa neka su te već drugi odabrali, ja ću te odabrati na svoj, različit način. Autor nas ovakvim prikazom Zagreba, bogatim porukama i finim formama, na jedan potpuno novi način uvodi u, mogli bismo reći, dušu našega grada i omogućuje nam da ga gledamo drugačijim očima. Zagreb su oslikavali i tumačili mnogi umjetnici i veoma je često tema umjetničkog iskaza i zasigurno velika inspiracija. Vjerujem da svi vi znate i razlog tomu. Zagreb je lijep, Zagreb osvaja svojim vizurama, Zagreb inspirira i svi koji u njemu žive vole ga. Međutim, nošeni svakodnevnim obavezama, najčešće jurimo gradom ne obazirući se na ono što nas okružuje. I mnoge nam prekrasne stvari promaknu. Kad ste posljednji put, prolazeći gradom, podignuli glavu i promatrali pročelja? Kakvi su sve motivi štukatura ili kapitela? Znate li gdje se nalazi kip Marije Jurić Zagorke, Dore Krupićeve ili Meštrovićev Medulić? Kakvi detalji krase Boleove arkade na Mirogoju ili pročelje Zagrebačke katedrale? Kakav je Zdenac života na Rokovom Perivoju? Darko Škoda, jedini je likovni umjetnik koji je ovjekovičio kipove grada Zagreba pružajući nam mogućnost da ih posjetom ovoj izložbi primijetimo, a onda možda, prolazeći gradom, pokraj nekoga od njih i zastanemo. Volim umjetnost, volim ljude i prijatelje koji su danas došli ovdje, a izuzetno cijenim ovog mladog umjetnika Darka Škodu i svakom slučaju mi volio da vam budem podrška u njegovom izuzetnom talentu i razvijaju njegovog talenta i umjetničkog rada. Naravno, mene se izuzetno dojmilo i izuzetno cijenim ovaj vid umjetnosti koji njeguje gospodin umjetnik Darko. I pozdravljam i podržat ću ga u svakom pogledu, jer Zagreb je izuzetno lijep grad, a mislim da se najljepše može vidjeti upravo njegova ljepota kroz ovaj oblik umjetničkog stvaralaštva. Kroz ovaj, možemo reći, jedan klasični oblik. A mnoge mi se dopadaju slike. Jednu sam odabrao i želio bih rado imati. Iako su mi mnoge ostavile sjajan dojem. Riječ je o, ako smijemo znati, Rokov Perivoj iz Dena života. Darko Škoda izložbom Zagreb na platnu ušao je u samo srce našega grada. Na 29 ulja na platnu velikog formata slikar prikazuje bezvremensku ljepotu Zagreba. Ja sam zapazio, recimo, sliku katedralu. Pozadinu katedrale, to mi je jako lijepa slika. Stvarno je lijepo, stvarno me iznenadilo, ima fini, prekrasnih slika, dosta. Živi, kao motivi živi. Odlično, fenomenalno, mislim da Zagrebu treba takva izložba i čim više takvih izložba sa motivima Zagreba. Meni kad su došli prijatelji iz Španjolske i kad su vidjeli Zagreb i naše ljepote ovdje, nisu mogli vjerovati, a ja to nisam do tada primijetio. Ovo će se izložbi sigurno još mnogo čuti, jer ovakav likovni pristup, tehnika i svjetonazor sami u sebi kriju kontroverznost koja je svakako dobrodošla u bilo kojem kulturnom događaju. Zagreb na platnu, izložba je koju bi svatko trebao posjetiti. Nažalost, turisti, putnici, namjernici koji prolaze kroz Zagreb bolje poznaju grad od nas koji svakodnevno živimo i dišemo s njim. Ova izložba prilika da ga i mi osjetimo u njegovoj punoj ljepoti, bogatstvu i toplini. Poticaj da ponekad, jureći ulicama za svakodnevnim obvezama, ipak zastanemo na tren. Podignemo pogled, osvrnemo se oko sebe i upijemo duh Zagreba. Ne sjećam se uopće da smo pridivali nekoj izložbi o Zagrebu
dugo, dugo vremena. Ja čestitam Darku na tome njegovom slikarskom poduhvatu. Želim mu da još puno puta doživimo Zagreb na ovaj način. Zrinjevac u zimsko jutro čitao teoriju i opisao zašto samo zimsko jutro kad nema lišća može se ovakva slika napraviti. Volimo svoj grad, volimo ono što vidimo oko nas i uživajte ovim slikama. Jedna od upečatljivih odrednica izložbe je i odabir prostora, Galerija Kristofor Stanković, koja se nalazi u historicističkoj zgradi Starog kazališta, današnje gradske vijećnice na Gornjem gradu. Ovaj prostor izvrsno korespondira s likovnim određenjima autora. Lokacija izložbe jedan je od mogućih motiva ovog nadarenog mladog slikara i idealna je za ovu vrstu likovnih promišljanja. Kako bi doživljaj umjetnosti još više došao do izražaja, na otvorenju izložbe prezentirano je i vino Pleterničke suze, pa su posjetitelji osim likovnom mogli uživati i u bogatstvu okusa ovih vrhunskih vina iz Požeško-slavonske županije. Na poznatoj vinogradarskoj lokaciji Starac, obitelj Markota iz Pleternice obnavlja 30 godina stare, zaboravljene i zapuštene vinograde. Vino s Pleterničkog vinogorja točilo se i pilo još početkom 20. stoljeća u poznatim zagrebačkim lokalima, a njegove čari su prepoznali i na Bečkom dvoru. Kroz izvanredan okus vina Pleternička graševina i Pleterničke suze izvire vinogradarska povijest toga kraja. A starci iz regije tvrde da vina s tog lokaliteta imaju i afrodizijačke svojstva. Enolog pod čijim je vodstvom uzgojena sorta je diplomirani inženjer Branimir Štefanac uz asistenciju mladog kolege Marka Markote. Intenzivna edukacija i stjecanje iskustava od najboljih hrvatskih i svjetskih vinara garancija su da će mladi stručnjaci iz obitelji Markota svojim entuzijazmom i znanjem uspjeti stvoriti snažan i prepoznatljiv brend na ovim prostorima. To je već i potvrđeno na prestižnom natjecanju vina Vino Cup u Kaptolu, gdje je vino Pleterničke suze dobilo zlatnu medalju. Degustacija ovoga vina sjajno je upotpunila ukupan doživljaj svečanog otvorenja izložbe. Mislim da vino može sjajno pratiti umjetnost. A Pleternički kraj mi je drag jer sam živi i odrastao i uvijek se vraćam rado njemu. Imam dole dosta prijatelja, rodbine, braće, sestara i dao sam im podršku da razviju one kvalitete koje Pleternički kraj je imao odavno, jednu ljepotu, da se ožive oni vinogradi koji su bili zapušteni godinama i sada smo upravo na putu da se jedno prekrasno brdo Pleterničko zvano Starac oživi. Tamo je revitalizirano 15 hektara vinograda. Od njega ono izgleda kao jedan prekrasan park. I neki mladi ljudi su izrazili želju da ostanu dole živjeti, studiraju agronomiju, što je za mene nešto izuzetno drago i ponosan sam na to i smatram da je to jedan pravi put da mladi ljudi ostanu dole, da njeguju i da se može i uživati i živjeti od vina. Posjet izložbi Zagreb na platnu nikako neće biti pasivan doživljaj. Darko Škoda pred posjetitelja postavlja izazov i traži od njega aktivno sudjelovanje. Može vam upriličiti bilo koji željeni likovni dojam, ali njime, kao i svaki profesionalac, također može pomutiti vaš osobni dojam u vrednovanju pojedine teme ili slike u koju ste se zagledali. Ukoliko želite prihvatiti ovaj izazov, izložbu u galeriji Kristofor Stanković možete razgledati do 9. listopada.